Dobrodošli u džunglu, ma ne, to je znamo, to nije džungla, ovo je prašuma, skoro u centru Širokog Brijega, na doslovno na izvoru rijeke Lištice. A ovo dole ispod mene možete vidjeti nekoliko ribiča koji su odlučili počistiti ovaj tok rijeke Lištice i na taj način omogućiti jedan od najljepših prizora koji će imati ovaj grad. Gledajte ovo, ovo su oni sve odradili. Imamo ljepotu koju malo tko ima, ali cijeniti ju ne znamo. Ovdje trenutno nalazi se njih šestero koji čiste, iako su svi bili pozvani od vatrogasaca, od ljudi, od GSS-ovaca, ali nažalost neke druge obaveze su vjerojatno spriječile u tome. Nadamo se idući put da će se odazvati. Evo vidite ekipu kako radi. Ovo ni američka mornarica ne može iznijeti ovako jednostavno i lako kao kršni Hercegovac. Vidite ovaj dio ispred mene. Djeluje kao neka nastamba krokodila na centru Lištice. Evo gledajte, metar po metar. Gledajte što se napravilo, metar po metar. I stvarno njih petorica ovdje odradili su dosta toga.
Sesto, pronašao. Evo, lignje neko čistio i baci uvod. Imamo i morsku ribu u lištici. Ko bi rekao da ima lignje u lištici? Ima je drva. Evo, građani, ako nemate drva za potpalu, ima ovdje u lištici. Evo, evo, Ravić, ako pravi vojnik baca ovo. I na kraju kad smo sve ovo pogledali, što su radili ovi dečki, što su odradili, ko može platiti ovako fino žuborenje vode? Ispod mosta. I kako biva, i kako pjesma kaže i priča, teče jedan slap. Što u njemu znači moja mala kao.